dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Luki. U ono vrijeme, Marija reče: Veliča duša moja Gospodina, klikće duh moju Bogu, mome spasitelju, što pogleda na neznatnost službenice svoje. Oca će me, evo, svi naraštaji zvati blaženom, jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje. Iskaza snagu mišice svoje, rasprši oholice umišljene. Silne zbaci s prijestolja, a uzvisi neznatne. Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazne. Prihvati Izraela, slugu svoga, kako obeća ocima našim. Spomenuti se dobrote svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijeka. Marija osta s Elizabetom oko 3 mjeseca, a onda se vrati kući. Dragi brate i draga sestro, hvaljen Isus i Marija. Jučer smo slušali evanđelje o tome kako je blažena djevica Marija pohodila Elizabetu. Elizabeta je začula Marijin glas i na sam Marijin glas se i ona napunila Duhom Svetim. I dogodilo se to da je Ivan zaigrao u njezinoj utrobi. Ivan koji je začet 6 mjeseci prije Isusa zaigrao je u Elizabetinoj utrobi na Marijin glas. Marija je bila vjesnica radosne vijesti. I tu se dogodio prvi susret Ivana Krstitelja i Gospodina našega Isusa Krista. Marija je milosti puna i Gospodin je s njom. Gospodin je s njom do kraja, dio njezinog života do kraja. I upravo zato njezin glas može donijeti radost i smisao u Elizabetin život. Kada je Gospodin s tobom, kada si milosti puni, kada si milosti puna, onda Gospodin, koristeći se tvojim svakodnevnim životom, tvojim glasom, tvojim rukama, tvojim nogama, tvojim pogledom, tvojim srcem, može učiniti da nečije srce zaigra, da nečiji život bude osmišljen, da nečiji život odjednom bude radostan, da je sve isto, ali zapravo od toga trenutka više ništa nije isto. Evo koliko je bitno, brate i sestro, vapiti Gospodina da nas napuni svojim duhom, da Gospodin bude s nama, te da i mi budemo milosti puni. Nakon što je Marija primila pohvalu od Elizabete, upravo zbog toga što je zaigralo dijete u njezinoj utrobi i što ona, Majka Božja, dolazi njoj u pohod, Marija ne čini ono što bismo ti i ja učinili. Kada tebe i mene netko pohvali, onda obično počnemo govoriti o sebi. Pa usput dodamo još nešto ili malo preuveličamo ili nabrajamo neke zasluge iz svoga života za koje drugi nisu znali. Marija prestaje pričati o sebi. Kada Elizabeta hvali nju i njezin život, kada hvali njezina djela, kada hvali sve ono što Marija jest, Marija počinje govoriti o Bogu. Kaže, veliča duša moja Gospodina. Veliča duša moja Gospodina. I klikće duh moj u Bogu momu spasitelju što pogleda na neznatno službenice svoje. Gospodin je pogledao na Mariju koja je neznatna. Na Mariju koja zna da ne može sama svom životu dati smisao. Gospodin je pogledao na Mariju koja čezne za višim darovima. Kakve poruke za tvoj i moj život? I zašto je Marija sposobna gledati na Gospodina, a ne gledati sebe? Zašto je Marija sposobna u trenutku kada ju netko hvali stavljati Boga u središte priče, a sebe
na stranu, zato što Marija čitav svoj život shvaća kao dar. Sve ono što jest i sve ono što ima blažena djevica Marija doživljava kao dar, kao da ona nikakve zasluge nema za to. Još jedna poruka za tvoj i moj život. Evo, možeš izabrati dvije stvari u životu. Možeš sve što imaš u svome životu, sve što posjeduješ i sve što jesi, pretvoriti u dar i pri tome ćeš osjećati mir, osjećat ćeš slobodu, osjećat ćeš radost. Bez obzira na sve terete, svu teškoću i svoju prošlost koja je vjerojatno teška, kao što je i prošlost blažene djevice Marije bila teška. Sve ima smisla, zato što shvaćaš da ništa nije od tebe i sve što imaš je dar. S druge strane, možeš nastojati sve zadržati za sebe, a život će ti na kraju i onako sve uzeti. Tu dolazi do životnih frustracija, tu dolazi do nesređenosti života. To je život kojemu nikada nije dosta, koji grabi i koji uvijek želi više, kojemu nikada nije dosta. Evo, mogu svoj život pretvoriti u dar ili mogu svoj život nastojati zadržati za sebe. I na meni i tebi je, brato i sestro, svaki dan odluka. Hoću li život pretvoriti u dar? Hoću li ljubiti ili ću postavljati uvjete? Hoću li ljubiti ili ću kalkulirati? Hoću li ljubiti ili ću posjedovati? Evo, molimo Gospodina da nas oslobodi od naših lažnih i od naših krivih želja, da uvijek svoj život možemo pretvoriti u dar. Kraj Evanđelja kaže da je Marija, koja je neznatna, koja je gladna i koju Gospodin napunja dobrima, ostala s Elizabetom još neko vrijeme, točnije još 3 mjeseca. A Elizabeta je već bila u 6. mjesecu trudnoće. Drugim riječima, Marija je s Elizabetom ostala do kraja i nije joj bilo žao ni trenutka vremena koji je provela s njome. O Gospodine, molimo te da oblikuješ naša srca kako bismo i mi postali dio tvoje priče, dio tvoga dara, te i sami postali dar jedni drugima.